Mi smo politički analizirali i ovu situaciju sa prosvjedima koji su bili, odnosno prosvjedom, koji je bio u Zagrebu u subotu. Kolege koji su to pratili govorili su o političkim porukama, dakle naša analiza je vrlo jasna, riječ je o političkom skupu radikalne ljevice. Sve poruke koje smo mogli čuti podsjećaju na poruke nekih totalitarnih sustava. To su ljudi koji su predsjednika Tuđmana, dakle utemeljitelja Hrvatske države, hrvatskog predsjednika i utemeljitelja HDZ-a, nazivali tamo mafijaškim bosom. Dakle, to je prva poruka, to smatramo apsolutno neprihvatljivom i razotkrivajućom. To su ljudi koji bi zabranjivali rad političkih stranaka, pretpostavljam da je nekoliko od njih aludiralo na HDZ. To su ljudi koji bi hapsili, koji bi uhičivali, koji bi vjerojatno svoju političku volju nametali sa najrigidnijim reminiscencijama na nedemokratske režime. I takva vrsta poruke je dosta zanimljiva, jer cijeli taj politički narativ od ikonografije pa do poruka pa do izostanka, osim jedne, koliko sam čuo, hrvatskih zastava, je prilično jasno uokvirio političke stranke koje su tamo nastupale, čak dotle da idu izvrtati danas jer se nastoje oprati svoje sramote, moje izjave, pa ću ih danas još jedan put ponoviti da točno građani znaju. Dakle, naše poruke upućene su organizatorima tog prosvjeda. Organizatori tog prosvjeda nisu biti stranke ljevice i centra, to su sve stranke radikalne ljevice koje se kamufliraju svojim imenima, ne bi li za sebe tvrdili da su stranke centra. Tu nema stranaka centra, to je svakome koji ovo pozna. Postignuća lidera tih stranaka jasno. Zašto smatramo da je osim socijaldemokrata riječ o strankama koje su proruski orijentirane, da to nema nikakvih dilema, pogotovo u svjetlu recentnih zbivanja u Ukrajini, povlačenja ukrajinske vojske iz Zabivke, također i de facto emblematičnog smaknuća Navalnija u petak na početak Minhenske sigurnosne konferencije, gdje je njegova supruga jedna od onih koji su nazočni u Minhenu, gdje je praktički cijeli demokratski i zapadni svijet, dakle taj tajming nije slučajan, to je politička poruka. Zašto smatram da su ovi ljudi koji su organizirali ovaj prosvjed proruski orijentirani, a ne proukrajinski? Vrlo jednostavno, odete na stranicu Hrvatskog sabora, prisjetite se rasprave i glasovanja o sudjelovanju Hrvatske u misiji Europske unije o vojnoj pomoći Ukrajini, onda ćete vidjeti popis 97 ruku, a trebala je 101, koji su digli ruku za pomoć vojnu Ukrajini, a to je bila čak ova vrsta benignije pomoći, riječ je bilo o sudjelovanju hrvatskih časnika u zapovjednoj operaciji te u misije. Bila je riječ o slanju dakle, pomoći Ukrajincima ili dovođenju ukrajinske vojske u Hrvatsku na obuku. To je potpuno benigno u odnosu na ovo što hrvatska vlada svojim odlukama već radi, a to je da šalje veliku i snažnu vojnu pomoć Ukrajini već 2 godine. Ovi čak nisu bili u stanju dati, dignuti ruku niti za obuku. I tih 54 koji nisu digli ruku za, koji su bili ili protiv ili suzdržani, nisu došli, su ovi koji su pozvali ljude na prosvjed. Dakle, ako imate brutalnu rusku agresiju na Ukrajinu, ako imate prigodu kao zemlja koja je bila žrtva velikosrpske agresije, prije samo 30 godina iskazati svoju solidarnost, a članica ste Europske unije, oni to ne naprave. Dakle, ako neko nije glasao za Ukrajinu tada, onda je protiv Ukrajine i za Rusiju. To je prva lekcija za one koji nastoje izvrnuti ovo što sam ja govorio. Druga tema koju isto nastoje izvrnuti, čak je ovo jedan od ovih koji su pozvali ljude na skup, rekao ne samo, njega citiram, dosta je Hrvatske, nego je rekao da je zakon o hrvatskom jeziku kretenski zakon. Dakle, predsjednik SDP-a, hrvatske političke stranke, smatra da je zakon o hrvatskom jeziku kretenski zakon. To je jako važno da hrvatski građani, pogotovo centar, dakle ova analitika medija koji su došli na skup kao prosvjednici, a sutra kao objektivno analiziraju skup, je užasno simpatična, to je ovako jedna možda tema za profesionalnu etiku onih koji jedan dan prosvjeduju, a drugi dan rade analitiku prosvjeda na kojem su sudjelovali kao prosvjednici, ne kao reporteri sa toga skupa.
tvrde da smo mi napustili centar. Ne, mi smo centar. Oni su krajnja ljevica, radikalna ljevica, ljudi koji su bili protiv Ukrajine, to jest protiv vojne pomoći Ukrajini, a time de facto za Rusiju. I s druge strane su rekli da je zakon o hrvatskom jeziku kretenski zakon. Mi se zaista radikalno ne slažemo s njima, smatramo da je zakon o hrvatskom jeziku koji je pokrenut na prijedlog jedne važne kulturne stožerne hrvatske institucije. Imamo Maticu Hrvatsku koja je to pokrenula, vlada prihvatila, Sabor predložila. Sabor sa 95 ruku izglasao taj zakon i gle čuda, manje više isti krug onih koji ili su bili protiv, ili su bili suzdržani, ili nisu došli. Vjerojatno im je draža, jer su neki oni koji su organizirali ovaj skup, potpisnici deklaracije o zajedničkom jeziku, ovom zajedničkom jeziku zemalja jugoistoka Europe, koji ne vide potrebu da hrvatska država ima svoj zakon o hrvatskom jeziku. E kada to stavite ovako kako ja to sada govorim, a ne kako oni nastoje danas perući se od svoje odgovornosti i sramote, izmišljaju, onda je svakome jasno o čemu se radi i kakav je to skup. Marka, koji niko nije zabranio, niti im niko onemogućio da prosvjeduju, ali imamo protiv primitivizma, imamo protiv vulgarnosti, imamo protiv isključivosti, imamo protiv prijetnji hapšenjem, protiv prijetnji zabranama, protiv nazivanja hrvatskog zakona o hrvatskom jeziku kretenskim, i imamo protiv onih koji su stali na stranu Milanovića, koji vodi neprincipijalnu vojensku politiku, koji de facto svojim potezima cijelo vrijeme u biti forsira tu prorusku liniju u Hrvatskoj. I to je taj rezime. Ukoliko oni nisu za nas, nama je to ok, mislim na ove koji vode taj prosvjed, a mi s druge strane imamo toliko postignuća, toliko strateških ostvarenih ciljeva koje smo učinili u ovih naših skoro 8 godina, da će ova izborna utakmica biti, kao što sam rekao u Rijeci, utakmica između istine, dakle ovoga što mi govorimo, što smo radili, što je dobro za Hrvatsku, i laži. Jer se primjećuje ova zadnja dva dana da oni više ne žele čuti naše argumente iz njihovog kuta. Mi smo svi lupeži, korumpirani, kojih je dosta i koje treba uhititi, zatvoriti i zabraniti. Naravno da je hrvatsko društvo, demokratsko društvo, 34. godinu zrelo i vrlo lako prepoznaje te floskule, bezidejnost i mržnju. Dakle, ja stalno govorim, postoje dvije vrste mržnje. Mržnja krajnje ljevice, a to su ovi, i optužbe za lopovluk, korupciju, izdaju i tako dalje, i ono u krajnje desnice koja Hrvatskoj demokratskoj zajednici spočitava suradnju sa nacionalnim manjinama. E, u tom smislu smo mi taj politički centar, desni centar, koji u biti zastupa najveći broj hrvatskih birača i po postignućima i po vrijednostima, i mi smo tu, mi smo na toj poziciji. Dakle, ove projekcije koje neki žele poslati putem medija jednostavno ne stoje. Mi znamo gdje smo, što radimo, koje su naše vrijednosti i ne mijenjamo se u tom pogledu.